Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Sada tamo rasprava Đorđije Pavićevića i Dejana Radonjića. I to žestoka rasprava. Isključeni su izgleda Dejan Radonjić i Đorđije Pavićević. Tako djeluje. Po ovoj signalizaciji pukla. Da, da, isključeni su. Isključen je čelni čovjek Mornara i trener Crvene zvezde. Evo ovdje je počelo. I tu je bila potehnička. I onda još po jednu. Zvezda ostaje bez trenera. Goran Bošković će sada preuzeti vođenje.